žene koje intenzivno rade s ljudima. Sa mnom je gospođa Nikolina Obrovac, Sofija Kovačević te gospođa Sonja Leka. Nekima su životi išli tako da su kao gospođa Kovačević 40 godina bili prisutni sa lokalnom zajednicom kroz nekad naizgled i male stvari, kao što je trgovina. Ali trgovina je svakodnevan susret sa ljudima. Tako je. U maloprodaju, u dućanu, 40 godina viđate ista lica, pa znate im sudbine. Znam. I rekla bi samo, uvijek lijepo sa ljudima, nikad ne znaš ko će ti trebati, a treba će ti i u životu će ti pomoć kad ti bude najteže. Uvijek će se neko od tih ljudi naći. I najdraže mi je kad sad sretnem ljude na ulici, odnosno moje mušterije koje su bili tada djeca, pa kad mi kažu, joj gospođa Sofija, sjećam se ja kad ste vi mojoj mami mlijeko spremali kad je bila nestašica, a mama nije stigla. Ili tako nešto, mislim. Samo kažem, najvažnije je biti dobar s ljudima, kad tad će se to vratiti. To su ljudi očito prepoznali kad su vas preporučili i rekli da trebate biti upravo s nama. A kad smo kod mlijeka, ja bi se nadovezala na gospođu Nikolinu Obrovac koja ima preko 200 krava i sa svojim obiteljskim imanjem svakodnevno brine upravo za taj dio i proizvodite mlijeko. Da, mlijeko proizvodimo. U biti bazirali smo se samo na mlijeko jer nam je preopterećenje sada idemo na sireve i to, a imamo dovoljnu količinu i to za prodaju, pa lakše. Dakle, gospođo Obrovac, vi kažete i tvrdite svojim primjerom da čovjek može ostati i u Lici, ne mora raditi nus proizvode, samo proizvoditi mlijeko i da može moći brinuti svoju obitelj. Pa može, ali to traži velika odricanja. Uspijete li otići na godišnji odmor ikad? Da, uspijem. Čak i 2-3 puta. Izvrsno. Onda će vas na godišnji odmor voditi gospođa Leka koja će po Plitvicama vam napraviti jednu prekrasnu turu i obilazak. Niste vi toliko dugo turistički vodič. Vi ste tu tek jedno 5 godina, ali vas su proslavili što? Mene su proslavili kao voditeljicu udruge građana Tara Nakurnjaci. Ja mogu sa ponosom ističem da sam ja jedna od baba Nakurnjača, jer sam zajedno sa starijim ženama iz Ličkog Petrovog sela odlučila osnovati udrugu i proslavilo nas je to što smo vratili zaborava tradicionalni lički donji veš za muškarce Nakurnjak. Kakve priče iz Like?